50, ide sve. Lijevi 3, 30. Desni 1, duži, ide 50. Izvana desni 2, prljavo šoder, rubi 20. Lijevi 1, dugi, dugi, ide. U desni 1, rubi, ide. Izvana desni 3, rubi 20, pazi prljavi. Izvana desni 4, u lijevi 4, ograda 50, drži lijevo rupa. Dalje. Desno 100, dalje. Lijevi 1 rubi, u desno 100, vidiš, ide. Dalje. Prijevoj drži lijevo 20, u desni 2 20. Dalje. Lijevi 2 rubi 40. Desno, prijevoj odmah, desni 1 rubi, u lijevi 1, u na prijevoju lijevi 3 10. Prijevoj izvana desni 4, pazi. Lijevi 1 ide 50, lijevo 50, lijevi rubi 20. Prijevoj, lijevo preko prijevoja, u desni 2, rubi, pusti van. Prijevoj 100 ide. Lijevi 1, ne rubi, 30. Lijevi 2, 30. Izvana, desni 2, u 3, rubi malo. U lijevi 2, rubi jako, do drva 20. Prijevoj drži sredinu, lijevi 3 nagli, u desni 2 30, dalje. Lijevi 2 rubi, prijevoj rubi lijevo, u desni 3 rubi 30. Desni 2 rubi, u lijevi 2 rubi jako 30, prijevoj drži lijevo 20, na stup desni 1. Dalje. Prijevoj drži desno, u lijevi 3 zatvara, ne rubi kamen. Dobro, dalje. Na prijevoju desni 1, u lijevi 3 rubi 30. Desno 50, prijevoj drži desno, u lijevi 2 20. Lijevi 2, pazi, ne rubi. Prijevoj, lijevi 1 rubi, u desni 1 50. Na prijevoju desno 50, desni 1 duži. U lijevi 1, prijevoj dupli 50. Dalje. Izvana na prijevoj u lijevi 2, nagli rubi 50. Desni 1, ide sve, prijevoj drži desno 10, lijevo 20. Lijevo rubi odmah, prijevoj drži desni 1, 30. Dalje. Na prijevoj u desno rubi malo, lijevi 2 rubi u 4. Na prijevoju desni 2, u 3 dugi, lijevi rubi, u desni 30. Dalje. Na prijevoju lijevi, prijevoj sredina 30, prijevoj desno, u prijevoj lijevi, rubi, pazi 20. Desno 10, dalje. Lijevi 2, u lijevi 2, 30. Prijevoj, izvana desni 2, prljavo. Prijevoj izvana desni 3, 30, lijevi 2 rubi, u desni, u lijevi 20 voda, lijevi 1, 20, dalje. Desni, u desni 2, u desni 2, u desni 3 nagli, u lijevi 2, 20. Čekaj. Desni 3 nagli, u lijevi 2, 20. Lijevi 3, prijevoj 30. Dalje. Desni 1, u na prijevoju lijevi 3 rubi, u desni 4 30. Prijevoj, odmah desni 2 rubi, u lijevi 4 20, lijevi rubi 20, desni, u desni 1 30, dalje. Desni 1 rubi ide 50, na prijevoju lijevi 1, u desni 1, u lijevi 2, u 4. Prijevoj 20, desno 10, desni 2, desni 3, 50, lijevi 3, rubi,
Desno 2, 30. Ljevi 30. Izvana, ljevi 3, nagli, pazi radovi. Ljevi 2, u desni 3, na prijevoju ljevi 1. Desni 2, u ljevi 3, 50. Na prijevoju desno 20. Dalje. Desni 1, u ljevi 2, u desni 2, 20. Na prijevoju ljevi 50. Na prijevoju desni rubi ide 30. Ljevo rubi možda. Desni 1. Na prijevoju ljevi 1 rubi 50. Prijevoj sredina 30. Ljevi 2 rubi malo pazi 30. Prijevoj odmah desni 3 skok. U ljevi 3 rubi 40. Desni 1. Desni 2. Ljevi u desni 50. Bravo. Bravo. Odličan. Pa ja mislim da je dobar ovaj stvarno. Odličan. Osjetio sam po sebi.